Koliko smo udaljeni od života prikazanog u Huxleyovom romanu Vrli novi svijet i Orwellovoj 1984. Živimo li u Huxleyovoj lažnoj utopiji, a da toga nismo ni svjesni? I kako je transhumanistička agenda povezana s ovom tematikom? Odgovore na ta i mnoga druga pitanja dobit ćete u sljedećim minutama. Sigurno ste čuli za Aldusa Huxleya i Georgea Orwella te njihova djela Vrli novi svijet i 1984. Obojica su bili engleski književnici koji su djelovali u prvoj polovici 20. stoljeća. Orwell je rođen 1903. godine u Indiji, koja je tada bila dio Britanskog carstva. Najpoznatiji je po romanima Životinjska farma i 1984. u kojima prikazuje totalitarizam, političku manipulaciju i ograničavanje slobode pojedinca. Huxley je rođen 1894. godine u Sariju u Engleskoj. Njegovo najpoznatije djelo je Vrli novi svijet iz 1932. godine, distopijska priča koja prikazuje društvo budućnosti pod potpunom kontrolom tehnologije. Njihovi romani stekli su kultni status. Imena tih romana ustalila su se u svakodnevnom govoru. Često možemo čuti da ljudi za određene političke situacije kažu kako su kao u Orwellovoj 1984. Dok se kada je riječ o prodoru novih tehnologija i otuđenju čovjeka od vlastite ljudskosti često povlače usporedbe sa Huxleyevim Vrlim novim svijetom. No koliko zapravo u tome ima istine? Koliko je današnji život nalik životu ljudi opisanom u Orwellovim i Huxleyevim romanima? Za početak prisjetimo se ukratko radnje oba romana. Orwellova 1984. prikazuje mračnu budućnost u kojoj vlada totalitarni režim na čelu s velikim bratom. Država neprestano nadzire građane, kontrolira njihove misli, briše povijest i širi propagandu kako bi zadržala vlast. Radnja romana prati glavnog lika Winstona Smitha koji radi u Ministarstvu istine, ali se potajno protivi režimu. Kasnije zajedno sa djevojkom u koju se zaljubljuje pokušava organizirati pobunu protiv partije. Njihov pokušaj ne uspijeva, a Winston prolazi kroz mučenje i psihološko slamanje, te na kraju prihvaća ideologiju partije i gubi vlastitu slobodu. Kada pričamo o 1984. važno je spomenuti i 4 ministarstva koja Orwell opisuje. Ministarstvo istine koje je zaduženo za propagandu i mijenjanje povijesnih zapisa. Ministarstvo mira koje vodi vječne ratove i održava trajni sukob. Ministarstvo ljubavi koje provodi nadzor ispitivanja, mučenja i kažnjavanja političkih protivnika. I Ministarstvo obilja koje planski stvara nestašice kako bi stanovništvo držalo ovisnima o partiji te pritom lažira statistike i ekonomske izvještaje. Huxleyev Vrli novi svijet je nešto drugačijeg karaktera. Prikazuje društvo budućnosti u kojem su ljudi umjetno stvoreni u laboratorijima i od rođenja određeni za svoju društvenu ulogu. Umjesto obitelji, ljubavi i slobodnog izbora, život se temelji na stabilnosti, potrošnji i zabavi. U takvom svijetu ne postoje obitelj, brak, trajne ljubavne veze ni roditeljska ljubav. Ljude se potiče na površne odnose i neprestanu zabavu. Emocije poput tuge, ljutnje i nezadovoljstva uklanjaju se uzimanjem droge imena soma. Paralelno s tim, pod navodnicima civiliziranim svijetom, postoji rezervat u kojem žive ljudi koji nisu dio te civilizacije i koji žive prirodnim načinom života. Razlike između ta dva svijeta ogromne su. Suprotstavljeni su svijet individualnosti, ljubavi, mržnje i istinskih emocija, te svijet bezličnih serijskih tipova ljudi koji nemaju ni najmanje originalnosti ni individualnosti. Prepoznajete li šta od ovog u današnjem svijetu? Koliko smo zapravo blizu ili daleko od života opisanog u Orwellovom i Huxleyovom romanu? Ako pogledamo malo bolje u našu povijest, elementi iz 1984. su vidljivi svugdje. Nadzor, kontrola, moć je nešto što je oduvijek bilo primamljivo vladarima. S druge strane, život opisan u Huxleyovom Vrlom novom svijetu počeo se vrlo izraženo manifestirati u posljednjih 20 godina. Proučimo Orwellovu 1984. Odlike 1984. su stalna kontrola i nadzor, krivotvorenje istine, odnosno medijska manipulacija te strah od vlasti. Možemo li pronaći neke od tih obilježja u današnjem društvu? Odgovor je da, i to u puno većoj mjeri nego što to možda mislimo. Krenimo od sustava kontrole. Danas se svi na neki način odričemo dijela svoje slobode putem mobitela. Korištenjem pametnih telefona ostavljamo digitalne tragove na svakom koraku. Naši mobiteli zapravo su veliki prikupljači informacija o nama.
Svaka posjeta nekoj internetskoj stranici, svako preuzimanje aplikacije, korištenje navigacije, sve to stvara određenu sliku o nama. U blažoj varijanti te podatke koriste oglašivači, no u nepovoljnijem scenariju mogli bi ih koristiti vlade i represivni organi. Korištenjem mobitela dobrovoljno smo pristali na to da nas se nadzire i da se o nama prikupljaju informacije. Trenutačno se to najviše očituje kroz personalizirane oglase i reklame temeljene na podacima koje ostavljamo iza sebe. No zamislite budućnost u kojoj bi se tako prikupljene informacije mogle koristiti protiv građana. Ne u smislu sprečivanja stvarnog kriminala, što se već danas provodi i što je pozitivno, nego u smislu svakodnevnog života i uplitanja u privatnost. Društvo u kojem bi se građane moglo kontrolirati, nagrađivati ili kažnjavati na temelju njihovog ponašanja ili gledanja web stranica. Društvo u kojem bi neka vlada odlučila da je čitanje određenih internetskih stranica, slušanje određene glazbe ili praćenje pojedinih emisija nepoželjno ponašanje. Prihvaćanjem pametnih telefona i svega što oni donose odrekli smo se velikog dijela svoje slobode. Odrekli smo se onih intimnih trenutaka kada nije sve moglo biti snimljeno i objavljeno. Kada smo si mogli dopustiti biti svoji bez straha da će nas neko snimiti i objaviti na internetu. Kada nismo morali biti dostupni svima 24 sata dnevno. Danas pametne telefone dajemo djeci od najranije dobi. Od njih stvaramo tehnološke ovisnike, a upravo se taj dio povezuje s vrlim novim svijetom, o čemu ćemo govoriti nešto kasnije. Prihvaćanjem pametnih telefona prihvatili smo i činjenicu da smo nadzirani i praćeni gotovo cijelo vrijeme. No osim kontrole putem mobitela, pogledamo i naše ulice. Danas su prepune kamera. Naravno, dobronamjerni građanin rekao bi da su one ondje zbog naše sigurnosti. No ako zagrebemo malo dublje, možemo ih promatrati kao još jedan sustav kontrole koji bi se jednog dana mogao koristiti protiv ljudi. Kamere mogu postati sustav nadzora i bodovanja građana. Takav sustav nadzora ne bi bio sklon razumijevanju okolnosti, nego bi građane kažnjavao isključivo na temelju njihovog ponašanja. Ovo nije neka znanstvena fantastika ili daleka budućnost. Takav sustav već postoji u Kini. Ondje se koristi sustav nadzora putem kamera povezanih s umjetnom inteligencijom koja u svega nekoliko sekundi prepoznaje lica, hod i obrise tijela. Taj sustav usko je povezan sa sustavom društvenog bodovanja koji građane kažnjava za nepoželjna ponašanja uskraćivanjem određenih socijalnih i financijskih povlastica. U kontekstu Orwellove 1984. možemo govoriti o manipulaciji informacijama i vijestima. Pogledajte većinu mainstream medija i pogledajte ono što objavljuju. Pogledajte koliko je zapravo ograničen broj izvora vijesti i kako se manipulira temama koje se prikazuju u javnosti. Poznato je da mediji stvaraju određenu sliku stvarnosti koja nam se predstavlja. Što smo je više izloženi, to ona više utječe na nas i lakše prihvaćamo da su stvari upravo takve kakvima nam se prikazuju. S razvojem umjetne inteligencije, razina manipulacije stvarnošću mogla bi poprimiti potpuno nove oblike. Doći ćemo do točke u kojoj će biti nemoguće razlikovati istinite vijesti i događaje od lažnih. Neće se više moći manipulirati samo sadržajem vijesti, nego i vizualnim dokazima oko tih događaja. Također u kontekstu Orwellove države možemo primijetiti i pojednostavljivanje jezika, ukidanje riječi i zamjenu pojmova, što se događa i u današnjem društvu. Pogledajte kulturu govora i izražavanja kod mladih, ali i kod dijela odraslih. Rečenice se zamjenjuju izrazima od nekoliko slova i emotikonima. U tom procesu gubi se ljepota izražavanja, ali i mogućnost preciznog opisivanja misli i osjećaja. Jezik se banalizira, a banalizacija jezika vodi tome da izricanje dubokih emocija, vođenje konstruktivnih rasprava i razmjena mišljenja postaje sve teža. Kada uspoređujemo 1984. i današnji svijet, ne može se zaobići ni vladavina utemeljena na strahu i ograničavanju slobode govora. U sve većem broju zemalja sloboda govora postupno se sužava. Ljudi danas ostaju bez posla zbog jedne pogrešno izgovorene ili protumačene rečenice. Ono na što se prije 20 godina gotovo nitko ne bi ni obazirao, danas može imati ozbiljne posljedice. Postoje brojni primjeri ljudi koji su zbog iznošenja svojih iskrenih i zdravorazumskih mišljenja o transgender ideologiji koja je duboko povezana sa transhumanizmom bili javno prozivani ili sankcionirani. Prisjetimo se samo koliko je kritika i osuda doživjela spisateljica J.K. Rowling zbog iznošenja stavova koji sasvim sigurno nisu sadržavali govor mržnje, nego zdrav razum. S druge strane, mnoge vlade danas koriste represivne mehanizme više nego prije 20 godina kako bi provodile svoje politike i ideje. Možda njihova ministarstva nisu identična onima iz Orwellove distopije, ali kada pogledamo brojne afere i djelovanje različitih svjetskih vlada, možemo se zapitati rade li neka od tih ministarstava doista ono zbog čega su osnovana. Pređimo sada na Huxleyjev vrli novi svijet. Za razliku od Orwellovog svijeta straha, nadzora i kontrole,
Huxley nam predstavlja svijet koji se kontrolira putem zadovoljstva, zatiranja individualnosti i beznačajne zabave. U posljednjih 20 godina svjedočimo brzom napretku tehnologije. Koliko god se na prvu nekima činilo da je razvoj tehnologije običnim ljudima donio mnogo dobroga, prava je istina da je uzeo više nego što je dao. Tehnologija oduzima dio ljudske duše, a pokazat će se i da oduzima samu esenciju ljudskosti, individualnosti i kreativnosti. Putem društvenih mreža, TikToka, Instagrama i kratkih videa na YouTubeu neprestano nam se servira novi sadržaj koji ljude drži prikovanima uz ekrane i daje im privid lažnog zadovoljstva. Kao što su kod Huxleya ljudi ovisni o zabavi, tako primjećujemo da je današnje društvo ovisno o neprekidnim podražajima zadovoljstva i zabave. Pojam dosade kakav smo nekad poznavali polako prestaje postojati. Roditelji danas ne dopuštaju djeci da im bude dosadno, a upravo su se iz dosade rađale najkreativnije ideje i igre. Danas se neprestanim izlaganjem mladih sadržajima iz bespuća interneta postupno guši svaka kreativnost. Ljudi više nisu u stanju biti sami sa sobom. Pogledajmo i odnose u vrlo novom svijetu. Tradicionalni ljubavni odnosi ne postoje. Ljudi se ne stvaraju prirodnim putem, nego se masovno proizvode procesom nalik umjetnoj oplodnji. Seksualni odnosi temelje se na promiskuitetu, dok su vezivanja i monogamija neprihvatljivi i nepoželjni. Vidite li sličnosti sa smjerom u kojem se današnje društvo kreće? Pogledajmo samo porast popularnosti platformi poput OnlyFans. Promiskuitet je danas nešto što se nerijetko slavi. Ljudi koji rade u toj industriji postali su praktički zvijezde. Gostuju u podcastima, televizijskim emisijama i imaju milijune pratitelja. Sve ono što je prije 20 godina bilo gotovo nezamislivo. Vidimo i da umjetna oplodnja postaje sve učestalija pojava. Možda je samo pitanje vremena kada će se početi koristiti kao primarni oblik začeća. Kada uspoređujemo vrli novi svijet s današnjim društvom, teško je ne primijetiti upotrebu some, droge koja pruža osjećaj trenutačne sreće i mira, a koristi se kako bi se spriječila tuga, nesigurnost, stres i razvijanje bilo kakvih neugodnih emocija. You'd better take a soma. Yes, that's just the thing. Here you are, sir. Danas vidimo da je sve više mladih na antidepresivima i različitim terapijama. Naravno, psihičke bolesti ne treba olako shvaćati, no stječe se dojam da je broj takvih slučajeva u posljednjih nekoliko godina izrazito porastao. Istodobno se može steći dojam da se pojedine dijagnoze i terapije danas ponekad postavljaju i propisuju previše olako. U kontekstu some i negativnih emocija važno je naglasiti i to da svijet ide u smjeru u kojem se svaki osjećaj tuge ili teže životno razdoblje počinje promatrati kao nešto nepoželjno i neprihvatljivo. Sve ono što čini život, i dobro i loše, i lijepi i teški trenuci, postupno se potiskuje. Svijet ide prema tome da sve mora biti jednolično. Usporedite primjerice sport i sportaše danas s onima prije 20 ili 30 godina. Može se primijetiti da su prijašnji sportaši imali više karaktera, bili zanimljiviji kao osobe i bili su izraženiji individualci nego mnogi današnji sportaši koji se ponekad doimaju kao da izlaze s tvorničke trake. Isto vrijedi i za pjevače, za bendove, za glumce, za ljude općenito, ali čak i za građevine. Pogledajte kako danas sve građevine i sve kuće postaju istog oblika, iste boje i bezlične. Primjećujete li kako se individualnost postupno zatire? Kako se sve više teži tome da su svi isti? Zanimljivo je da danas često možemo čuti kako se ljude potiče da budu što više svoji i da se slobodno izraze, a zapravo se sve više dobivaju serijski primjerci ljudi koji izgledaju kao da su proizvedeni na tvorničkoj traci. Također pogledajmo i sličnost između potrebe za odobravanjem i potvrdom vlastite vrijednosti u vrlo novom svijetu i u našem društvu. Živimo u svijetu u kojem se vrijednost često mjeri brojem lajkova i pregleda. Potvrda drugih postala je potvrda vlastite vrijednosti. Stvaramo privid savršenog života kako bismo dobili prividnu potvrdu društva. Pa nakon svega ovog što smo rekli, čini li vam se da smo blizu Orwellovog i Huxleyevog svijeta? Najveća je zamka to što ljudi misle da ovakve promjene dolaze preko noći. Da će se pojaviti neki diktator ili neka vlast koja će preko noći nametnuti nove postulate društva i da ćemo odjednom uploviti u transhumanističku distopiju. No to se ne događa na taj način. Ako pogledamo promjene u posljednjih 20 godina, možemo vidjeti da smo iz godine u godinu postupno sve bliži Huxleyevom i Orwellovom svijetu. Međutim, kada se nešto događa postupno tijekom duljeg razdoblja, to ne primjećujemo na tako radikalan način. S vremenom se stapamo s takvim idejama i one nam postaju nešto sasvim normalno. Problem čovjeka jest u tome što se teško može pomiriti sa činjenicom da su ovakvi planovi stvarani desetljećima, ako ne i stoljećima.
Izgleda kao da su brojna događanja kroz našu bližu i dalju povijest oblikovana na način koji bi nas trebao uvesti u doba transhumanizma. Pa čemu smo onda bliže? Huxleyovom Vrlo novom svijetu ili Orwellovoj 1984. Neki bi rekli da smo možda bliže Huxleyovom Vrlo novom svijetu nego Orwellovoj 1984. No ako malo bolje pogledamo, možemo vidjeti da već sada živimo u kombinaciji ta dva svijeta. Možda u našem svijetu jednoumlje i strahovlada nisu toliko izraženi kao kod Orwella, no nemojmo se zavaravati. Nadzirani smo gotovo neprestano, putem mobitela, pod izlikom sigurnosti, putem bezbrojnih kamera na ulicama. Naš jezik i način izražavanja postupno degradiraju, a mediji desetljećima oblikuju i usmjeravaju informacije. Iako živimo u prividnoj demokraciji, bliže smo 1984. nego što možda mislimo. S druge strane, izgleda kao da smo već u velikoj mjeri uplovili u Huxleyev vrli novi svijet. Možda još uvijek nemamo podijeljeno društvo na takozvane civilizirane i divljake koji žive u rezervatu, ali prema većini drugih obilježja naš život uvelike nalikuje onom prikazanom u romanu. Otuđenje od ljudi, gašenje individualnosti, sve manje brakova, a sve više usputnih veza, udaljivanje od tradicije, korištenje lijekova za raspoloženje, konzumerizam, umjetna oplodnja i genetski inženjering. Kada sve to uzmemo u obzir, možemo razumjeti zašto mnogi povlače usporedbe s Huxleyevim prikazom društva. Sa ovim zaključkom možemo u priču uključiti transhumanizam, koji bi predstavljao svojevrsnu nadogradnju svega o čemu smo govorili. Sve što smo do sada nabrojali mogu se promatrati kao preduvjeti za sljedeći korak, sve veću integraciju čovjeka i tehnologije. Zamislite da imate ugrađeni čip koji vam služi kao osobna iskaznica, vozačka dozvola, bankovna kartica i mobitel u jednom. Na prvu se čini kao nešto poprilično praktično, zar ne? No vrijedi se zapitati služi li nam doista sve ono što nam se predstavljalo kao praktično. Takav sustav integracije čovjeka i tehnologije mogao bi omogućiti do sad nezabilježenu razinu kontrole od strane države različitih sustava. Primjerice, ukidanjem fizičkog novca i prelaskom na isključivo digitalni novac pohranjen na čipu koji nosite u ruci, mogla bi nastati situacija u kojoj čovjek bude kažnjen za određeno nepoželjeno ponašanje, te mu se tako onemogući pristup vlastitim financijskim sredstvima, čak i ako nije počinio nikakvo kazneno djelo. Zamislimo i mogućnost uvođenja karbonske valute. Čovjek bi u nekoliko dana mogao potrošiti količinu resursa koja mu je dopuštena, nakon čega u ime očuvanja okoliša do kraja mjeseca više ne bi mogao kupovati određene namirnice. Iako tehnologija u mnogim područjima može poboljšati kvalitetu ljudskog života, pravo je pitanje koliko nam pri tom oduzima. Polako, ali sigurno približavamo se točki razdvajanja. Točki u kojoj će ljudi morati odlučiti žele li se u potpunosti integrirati s tehnologijom i prihvatiti takva pravila igre ili će odabrati živjeti poput Huxleyevih stanovnika rezervata. Hoćete li biti digitalni ili analogni ljudi? Oba romana vrlo uvjerljivo opisuju društvo budućnosti, odnosno život kakav živimo mi danas. I zapravo ih je možda pogrešno uspoređivati pitajući se koji od njih bolje opisuje današnje društvo. Jer upravo kombinacija njihovih ideja stvara sliku svijeta koji se prema ovom tumačenju postupno oblikuje. Svijet totalne kontrole, nadzora i zatiranja svakog oblika individualnosti. Možemo zaključiti da su oba romana i danas iznimno aktualna zbog načina na koji su prije gotovo 100 godina prikazala moguće postulate društva budućnosti. Kada zagrebemo malo dublje, možemo primijetiti da već danas živimo mnoge pojave koje su Huxley i Orwell opisivali još u prvoj polovici 20. stoljeća. Današnji razvoj umjetne inteligencije, biotehnologije i digitalnog nadzora pokazuje da su pitanja koja su Orwell i Huxley postavili prije gotovo 100 godina i dalje vrlo aktualna. Imajući to na umu, zapamtimo da razumijevanjem onog što se događa oko nas sami biramo u kojoj ćemo se mjeri i na koji način integrirati s tehnologijom. Sami biramo koliko ćemo se slobode odreći. Sami biramo koliko ćemo dopustiti da nas se nadzire. Sami biramo koliko ćemo se ljudskosti odreći. Na kraju, ovi romani nisu samo predvidjeli budućnost, nego nas i danas podsjećaju da se sloboda ne gubi odjednom, nego postupno, onoliko koliko smo je spremni prepustiti.